78 godina je prošlo od krvavog ustaškog pokolja u banjalučkim selima Drakulić, Motike, Šargovac te u rudniku Rakovac. Već decenijama unazad Banja Luka se podsjeća ovog sirepog zločina, ističe prvi čovjek grada. Ubijeni su, kaže, isključivo jer su bili Srbi pravoslavne vjeroispovijesti. Nijednog drugog razloga nije bilo osim njihove vjerske i nacionalne pripadnosti. Na nama je da taj dan i dane, pošto je u nekoliko banjalučkih naselja u toku zime 1942. godine bilo više zločina na više mjesta, obilježavamo da se sjećamo istorije. Ne samo sa bilo kakvim lošim namjerama, već prvo da odamo počast onima koji su nedužni stradali, a drugo da učimo iz istorije. Prvi je ovo od ukupno 27 događaja od republičkog značaja koji je ustanovio Odbor za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova. Najveći je ovo zločin koji se desio na području Banja Luke u Drugom svjetskom ratu. Odbor za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova ovaj datum obilježava kako bi odali pomen svim srpskim žrtvama i kako ne bi zaboravili ko je taj zločin počinio. Uvijek kada se prisjećam ovog događaja, monstruoznost i način na koji su pobijeni ovdje žene, djeca, muškarci, svakako zaustavlja dah, zaustavlja mišljenje o bilo čemu. Naprosto ne možete da nađete nijedan razlog koji bi mogao da opravda tako nešto. Tog 7. februara 1942. godine pripadnici fašističke NDH u samo jednom danu na svirep način i bez jednog metka pobili su više od 2300 potpuno nevinih srpskih civila. Među njima bilo i više od 550 djece.